Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u Zoom Zagreb. Pitanje pobačaja u Hrvatskoj regulira zakon o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece, donesen 1978. godine. Ova je tema bila nešto što prijašnje vlade nisu htjela niti dirati jer je bilo poput tempirane bombe, no sad je došlo na dnevni red, pa ćemo i mi u večerašnjoj emisiji razgovarati o tome. U studiju pozdravljam gospođu Sanju Sarnavku, aktivistkinju. Dobro vam večer. Dobar večer. S nama je doktorica Ula Marton, ginekologinja. Dobro večer i vama. S nama je dr. Joško Zekan, ginekolog. I na kraju pozdravljam gospodina Antu Čaljkušića, predsjednika inicijative 40 dana za život. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Prije nego što krenemo s raspravom, pogledat ćemo kratak uvodni prilog. 2. ožujka 2017. godine Ustavni je sud obvezao Sabor da u roku od 2 godine donese novi zakon o pobačaju. Donesen je i zaključak da nije moguće zabraniti pravo na prekid trudnoće. Rok za donošenje novog zakona, koji se čekao gotovo 40 godina, ističe do početka ožujka. Ali ministar Kujundžić već je najavio da se to vjerojatno neće dogoditi. Naime, na potezu je povjerenstvo sastavljeno od 11 ljudi, liječnika i pravnika, koji imaju zadatak pregledati praksu u drugim državama Europske unije, pa donijeti prijedloge za našu zemlju. A među prijedlozima se spominju onaj da će se pobačaj moći raditi na ženin zahtjev, da će postojati savjetovanje prije pobačaja na dobrovoljnoj bazi, povećanje nadzora nad radom ovlaštenih klinika u kojima će se pobačaj izvoditi. Osim toga, pitanje je hoće li se pobačaj moći izvoditi do 12. tjedna od začeća umjesto dosadašnjeg 10. kako predviđa zakon iz 1978. godine. A tu je i pitanje priziva savjesti liječnika. Iako je ministar najavio javnu raspravu tek nakon što čujemo prijedloge i zaključke povjerenstva, neke su stranke već iznijele svoja stajališta, druge tek najavljuju. Jedno je sigurno, o ovom će se kompleksnom pitanju sigurno lomiti koplja. Gospođo Sarnavka, kako je moguće što po vama da smo na novi zakon čekali toliki niz godina? Kako to da se nijedna vlada toga nije htjela dotaknuti? Pa zbog vlastitog interesa. Naše stranke sve rade samo zato da bi ostale na vlasti i da se nekom ne zamjere. Iako de facto ja to pitanje već sam danas ustanovila, 96. sam sudjelovala u prvoj debati o pobačaju, znači to je sada već 20 i nešto godina. I tada su istraživanja pokazivala s jedne strane, znači da negdje 70% ljudi je apsolutno za ostanak prava na pobačaj. Međutim, je bilo dosta pogotovo pobornika i pristaša HDZ-a, znači koji su konzervativniji i koji su se tome protivili. Mi sad imamo problem u stvari da je već trebao biti barem prijedlog zakona stavljen u javnu raspravu, međutim nema ga, osnovano je to povjerenstvo, znači ne poštuje se odluka Ustavnog suda jer očito vlada malo panika u vlasti što će se događati i kakve će biti reakcije. Rekli ste i sami, sudjelovali ste u raspravama još, dakle, 90. godinama se zapravo o tome razgovara u javnosti. Što vam se čini, kako se klima u Hrvatskoj možda promijenila kroz te godine, evo do sada, do 2019. Klima se bitno promijenila na gore. Dakle, mislim, zbog aktivnosti ultrakonzervativnih grupacija koje su dobro financijski potkovane, koje imaju moć, koje osim toga znaju znanje, stvarno su educirane i znaju kako doprijeti do institucija, do političkih stranaka. I koliko god ja mislim da oni još uvijek nisu puno mnogoljudniji, imaju daleko veću moć i sada se njihovi stavovi moraju daleko ozbiljnije uzimati u obzir. 96. to je uglavnom su bili predstavnici Katoličke crkve koji su bili rezolutno protiv pobačaja, a nije bilo puno ni liječnika. Danas mi u stvari imamo jako malo liječnika koji podupiru i kažu da treba pobačaj ostati legalan i da to nije nikakvo tako strašna stvar kao što se predstavlja. Doktorice Marton, kada govorimo o pobačaju u Republici Hrvatskoj, što kažu statistike? Opet, kada govorimo kroz godine, smanjuje li se ili povećava ta brojka? Definitivno vam deklarirano broj pada. Od ono što mi bilježimo od 2000. godine na ovamo, ja imam zadnje podatke iz 2016. Imate jedan značajan pad sa 7534 na 2500 prekida trudnoće. Negdje su vam omjeri, znači imamo 100 poroda i 7-8 prekida trudnoće. Znamo li točno ili možemo nagađati koji su razlozi? Definitivno, jedan je, pretpostavljam da postoji jedna siva zona o kojoj naravno niko deklarativno ne želi javno govoriti.
Ja se nadam, uvijek se nadam da neka populacijska politika gdje se ide u programirano roditeljstvo je zavladala, ali definitivno po broju korištenja kontracepcije ne. Znači, negdje nama izmiču podaci zapravo realni brojevi. Mislite li da bi novi zakon mogao regulirati nekako, odnosno kontrolirati tu sivu zonu? Ja sam uvijek protivnik velikih restrikcija, ali kad vi gledate realno, od kad je vijeka i pamti vijeka, ona žena koja želi roditi, ona će roditi. Ona žena koja želi završiti prekinu trudnoću će naći načina da napravi prekid trudnoće. Znači, apsolutno legislativa da, u okvirima gdje će se čuvati žensko zdravlje. Gospodin Čaljkušiću, vi ste oko mlad čovjek, ali pitat ću vas zapravo slično pitanje koje sam postavila gospođi Sarnavki kad govorimo o klimi u Hrvatskoj. Što se vama čini, kakva je trenutna klima kada govorimo o pobačaju? Pa meni je jako drago da ste, evo, i zahvaljujem što ste me pozvali u studio, gdje mogu stajati ispred 15.000 ljudi koji su u inicijativi 40 dana za život, koja je isključivo, to moram reći, molitvena inicijativa, ali evo vidimo da nas sve više ljudi zove u javni prostor da kažemo evo svoje mišljenje o pobačaju. Upravo iz prakse mi smo vidjeli veliku promjenu u hrvatskom društvu, jer evo tako naglo širenje ljudi, širenje inicijative u 29 gradova kroz 5 godina vidimo da ljudi žele posvjestiti problem pobačaja i reći što je pobačaj. I tako vidimo da se velik broj djece spasio. Evo, u prošle godine udruge za život su spasile nekoliko razreda djece. Vidimo koliko na godišnjoj razini sve manje školaraca upisuje prve razrede osnovne škole, a udruge za život su evo pomogle, Bogu hvala, da se to ne dogodi, barem da se ublaži. Na koji način? Evo, spomenuli ste dakle inicijativu 40 dana za život. Dakle, koji je bio razlog vašeg osnivanja, odnosno kako izgleda vaše djelovanje? Evo, mi smo molitvena inicijativa koja djeluje u Hrvatskoj 5 godina i imamo 3 ključna elementa kojih se držimo. Kao vjernici, to je za nas molitva i post, jer vjerujemo da molitva i post čine čuda. Na to se nadovezuju i djela, jer bili bi licemjerni kada bismo samo prokazivali, govorili, a da ne bismo djelovali. U suradnji s udrugom Betlehem mi smo ponudili majkama smještaj u 5 do 7 kuća u Hrvatskoj, sigurne kuće u kojima trudnice koje su odbačene od svojih obitelji mogu naći krov nad glavom i živjeti godinu do dvije besplatno. Nakon toga mi nalazimo i poslove i smještamo ih evo dalje, ako još ne znaju di će, u neke stanove. Primjerice, evo jedna gospođa, kažem primjer iz inicijative, ponudila je svoj vlastiti stan na tri godine jednoj majci. Vidite koja je to ljubav. Dakle, zašto je toj osobi stalo da trudnica ima krov nad glavom. Dakle, osiguravate neke materijalne stvari koje bi mogle pomoći ženama koje zbog tih razloga odlučuju. I još moram navesti, osim ovog materijalnog, prisila. I složit ćete se svi sa mnom. Imali smo i često, evo, neki od nas i zajedničke rasprave, koliko žena ide pobaciti zbog prisile ili obitelji ili partnera. To je za nas zlostavljanje žene, trudnice. Mi hoćemo toj majci i ocu djeteta dati dostojanstven život. Reći im, tu smo za vas. Rješenje imamo. Iskreno, ne znam što će biti za 50 godina, za 40 godina, ali u ovom trenutku znamo da 10.000, 15.000 ljudi stoji tu za vas. Velik broj ljudi je dalo poklon bonove, odu recimo u trgovačke centre i mi svakodnevno, mjesečno imamo velik broj bonova koje dijelimo za hranu, za materijalne potrepštine. A ovo što moram reći, opet ću spomenuti, svi ćemo se složiti da majkama treba pomoć, posebno onima koji su zlostavljene, koje su prisiljene od strane obitelji. Očevi djeteta pobjegnu. Kako je to ponašanje? Di ste? Pa budite uz to dijete koje nije ništa krivo. Dakle, to dijete, ljudski život, nije krivo. I onda će biti pobačeno zato što je neko drugi neodgovoran. I da završim, evo, hvala vam što ste mi dali još koju minutu više. Imamo drugi ključni element, a to je miroljubivo bdijenje. Idemo na javna mjesta. To nisu samo
pred bolnicama idemo, imamo i štandove na nekim ulicama gdje osvješćujemo ljude o problemu pobačaja, a i treći ključ element je osvješćivanje na način da imamo, evo, imamo knjigu, imamo dokumentarni film koji ćemo sada u trećem mjesecu darovati cijelom svijetu. Svi će moći pogledati dokumentarni film o našem djelovanju. Želimo dakle na sve moguće načine širiti, kako sada kažemo, kulturu života. I evo, to se vidi po padu broja pobača u nekim bolnicama gdje smo djelovali ispred, smanjio se broj pobača za vrijeme bdjenja kroz tih 40 dana za više od 50% u nekim bolnicama. Doktore Zekan, ono što smo čuli u uvodnom prilogu, a to je da sada je na potezu zapravo povjerenstvo. Čuli smo, ono se sastoji od liječnika, što ginekologa, ima tu i neurologa i slično. Oni bi zapravo trebali provjeriti kakva je praksa u drugim zemljama Europe uglavnom i donijeti nekakve prijedloge i zaključke. Kako se vama čini ta cijela ideja zapravo povjerenstva? Zašto oni to rade mjesecima? Nije mi jasno. Pa to se može napraviti u nekoliko dana. Mi koji se bavimo tim poslom, ja sam ginekolog, i od nas zna u 2-3 države kako to izgleda. Prema tome, u nekoliko dana možete imati presjek pravne legislative, prekida trudnoće na zahtjev žene u Europi. To nije problem. Očito se radi o tome da se to želi razdužiti zato što ljudi nemaju hrabrosti, nemaju odluke i ne mogu donijeti već godinama, desetljećima, ne mogu donijeti kvalitetan zakon, što je smiješno. Mislim, to je jedan od osnovnih zdravstvenih zakona. Jasno da se u medijima plasira nekakva, mi smo za pobačaj, mi smo protiv pobačaja i tako dalje. To je totalna glupost, nije niko za pobačaj. Radi se o pravu na pobačaj, znači o pravu žene da donese odluku. To ne može donositi, to bi trebale žene donositi, a ne mi muškarci, da mi sad donosimo vama što ćete vi napraviti kad ste trudni. Vidite koji je to paradoks. Ja mislim da bi se žene puno više trebale uključiti to i reći mi to hoćemo ili mi to nećemo. Ono što se radi u tom neželjenom događaju, prekidu trudnoće, u svakom slučaju neželjenom događaju za svakoga, to je da je najgori scenarij, su dva najgora scenarija. Prvi, da se radi u takozvanoj sivoj zoni. To nije siva zona, to je crna zona, da se radi ilegalno. Nemojmo zvati siva zona. Siva zona znači nešto drugo. I drugo, da se radi izvan Hrvatske. Ja imam pacijentice koje su išle, kad je bio nekakav prijedlog da se to radi na nekakve druge načine, su išle izvan Hrvatske. Isto tako, neko ko se razumije u to, ko se bavi, zna da praktički sve evropske države su imale zakon zabrani pobačaja. I sve su, nažalost, morali odustati od toga. Zna se zbog čega. Jer imate više infekcija, imate više nuspojava, imate više komplikacija. Pobačaj nije jednostavna stvar. Pobačaj nije zahvat medicinski koji bi se mogao raditi ambulantno. To je u svakom slučaju zahvat koji se radi u bolnici i koji ima, između ostalog, na svu sreću rijetko, ali ima i za posljedicu trajnu neplodnost. Prema tome mi govorimo o nekakvom zakonu koji je temeljni medicinski zakon i onda svaki dan vidimo na televiziji neku facu koja nama tvrdi nama treba vremena da donesemo taj zakon. Pa jeste vi doktori, jeste vi educirani da to donesete u roku 10-15 dana ili vama treba godinu dana? Jasno da neće donijeti ikad. Samo da prenesem, pročitala sam u nekom mediju da je taj zadatak koji povjerenstvo ima nešto što bi neki student mogao u seminarskom radu provjeriti, dakle, iskustva drugih zemalja. Što se točno provjerilo? Samo uguglate, evo, ja sad danas imate, evo, na stranici trećinu, imate točan pregled svih zemalja Evropske unije i onda imate ne samo do kojeg tjedna, najčešće od 10 do 12 tjedana, imate iznimke, Švedska dopušta do 22. Iz određenih razloga, Grčka 19, ako je u pitanju silovanje ili ako je maloljetna djevojka, ali znači ovdje idete i ovdje kada, samo na zahtjev žene, znači bez, dakle sve imate, kvačica ili križić. Sad ste možda skratili posao povjerenstvu, možda da im to pošaljete. Da, ma ne, ma naravno da to povjerenstvo. S druge strane, ako je to povjerenstvo htjelo ozbiljno razmatrati tu temu, onda nisu unutra mogli biti samo ginekolozi i pravnici. Onda ako se htjelo pričati, onda se trebalo i filozofe i sociologe i psihologe zvati, ako se raspravljalo načelno stvarno o svim aspektima pobačaja, ali kažem, Ustavni sud je osim toga vrlo jasno rekao da se ne može zabraniti pobačaj. Bilo bi apsurdno jer mi imamo jedino Vatikan i Maltu
koje brane pobačaj potpuno i predviđaju zatvorsku, u Malti se predviđa zatvorska kazna za liječnika od 18 mjeseci do 3 godine. Međutim, i tamo su istraživanja pokazala kad je život ili zdravlje žene ugroženo, da doktori bez pardona odgovorni to rade. A imali smo slučaj sad i Irske, znači gdje je referendum jasno pokazao, jer je 2012. jedna žena, jer vi imate apsurde, i u Italiji nekoliko slučajeva, znači kad je ženi plod umro, znači počeo je već spontani pobačaj, ali se nije mogao sam završiti, i liječnici sa prizivnom savjesti su, zato jer se još čulo kucanje čeda, ali je već bilo sve kraj, gotovo, mislim, nisu htjeli završiti ovoga, taj spontani pobačaj, i žene su umrle od sepse. I tu je onda u Irskoj ta smrt te mlade žene izazvala strašnu pobunu ljudi, i sada je došlo i sada moraju i Irci, iako su, oni nisu imali skroz zabranjeno. Znači, oni u slučaju silovanja, ugroze... Je bilo dosta restriktivno. Ali je bilo restriktivno. Međutim, ovdje se stalno vidim kroz naše medije ponavlja, to je naša tipična slika, valjda Hrvatska, to da miješamo kruške i jabuke. Ovo što govori kolega, to nema veze sa pobačajem. Znači, žena koja ostane trudna treba dobiti svu moguću potporu. Treba ju hrabriti da zadrži tu trudnoću. Treba ju pomoći da izdrži tu trudnoću. Treba ju pomoći odgoju djeteta. Ali to nije tema ovoga, razumije? To je tema kako ostvariti pravo žene na prekid, na vlastiti zahtjev. I ništa drugo. Sve druge pomoći, sve druge kuće koje pomažu ženama, to je sve nešto što mi koji se bavimo tim poslom svakako trebamo podržavati. Ali to nije ova tema. To je dodatna tematika zapravo. To je nama koji se bavimo time. Sasvim jasno. Znači, moramo jedan put već reći, radi se o pravu, a ne o tome na pobačaj, nego o pravu, ženinom pravu. Žene na izbor. Da, tako je. Pravo na izbor, ali ne samo to. Ženi ne treba isključivati ni niz drugih izbora koji se isključuju. I druga stvar koju želim stalno naglašavati još od naših tečaja međunarodnih na Interuniverzitetskom centru u Dubrovniku, ljudi, nije stvar u pobačaju. Stvar je u neželjenoj ili neplaniranoj trudnoći. Znanje naših adolescenata je iz godinu u godinu, mi to mjerimo, anketiramo i tako dalje, sve lošije i lošije. Djeca nemaju pojma. Nažalost, u silnu tehnologiju zapravo znanje... Nije nikakav internet. Internet tu nije. Internet tu nije učenje. Sve što nam je na raspolaganju... To se radi, jasno da se to radi u vertikalna edukacija u školi. Znači, prvo što se radi, ono što je velika sramota da ne postoja, to je odnos između spolova. Znači, ne govorimo sad o trudnoći. Odnos o tome kako se muškarac ponaša prema ženi, kako se žena ponaša prema muškarcu i tako dalje. Jasno, o spolno prenosivim bolestima, o pravu na reprodukciju i tako dalje. Ali ono što mi ne znamo, a to je da se to set temeljnih ljudskih prava, znači, to nije nešto čemu se raspravlja. To je nešto što se ne ratificira. Država koja uskraćuje temeljna ljudska prava, jasno. Uzrice, izvolite. Da, ono što je uvijek se izbjegavao naglasiti u tim podacima je da zapravo većina žena koja odlaze na prekid trudnoće su žene koje su u braku. To vam je negdje između 45 i 50% žena. I da su on to žene koje su, ja bih rekla, u drugoj fazi reproduktivne dobi, znači između 30. i 39. godine života. Znači, uvijek morate, kad gledate društvo u cjelini, gledati nekakvu ekonomiju, demografska ostala zbivanja unutar samoga društva. Znači, kad mi uvijek govorimo o prekidu trudnoće, to nije jednoznačajan termin. To je praktički cijelo društvo i kako ste društvo postavili na noge. Od edukacije djece, ovo što je rekao dr. Zekan, u samoj školi, od spolnog odgoja, odnosa društva prema samoj ženi, o pravu njezine odluke, o održavanju njezinog cjelovitog zdravlja, u krajnjoj liniji kako se samo društvo brine za samo sebe. Znači, cijela demografska politika vam je na temelju ovih podataka pokazala da je cijelo društvo ide u krivom smjeru. Mogu ja samo... Izvolite. Htjela sam vas pitati, govorili smo o temeljnim ljudskim pravima, odnosno o pravu žene na izbor. Slaže li se vaša inicijativa s time ili ne? Mi se slažemo pravo žene na istinitu informaciju, pravo žene da ima kvalitetnu skrb i pravo žene da ima dostojanstveno majčinstvo. Ali evo, ako govorimo uvijek... primjerice, samo da, evo, rekli smo, dakle, ako govorimo o prosjeku, odnosno ako je to žena između 30. i 39. ako je ona u braku i odlučila je ne imati to dijete, smatrate li vi da ona ima pravo odabrati? Evo, upravo to želim reći. Nama velik broj žena koje su u braku s trećim djetetom donijele odluku za život,
zato što su u tom trenutku osjetile da su same i nisu znali šta će, nisu imale potporu, a na kraju došla je jedna zajednica vjernika, ali ne da se samo razumemo, pitanje pobačaja, složit ćete se, nije vjersko pitanje. To je moralno znanstveno pitanje, umno pitanje, gdje je evo iz danas dokazala da ljudski život počinje začećem. I Ustavni sud, Bogu hvala, napokon je nakon 20 godina potvrdio ono što su već 4 fakulteta rekla u Hrvatskoj, da ljudski život počinje začećem. Ovdje se radi o životu, o djetetu. Ja bih se vratila samo, rekli ste samo, da je žena shvatila da ima tu potporu. Dakle, da, potporu u vidu čega? Moralnu, duhovnu i materijalnu. Imamo psihologi, imamo ginekologe i imamo medicinske sestre. Imamo velik broj ljudi koji... Dakle, a što je sa ženama koje su ipak odlučile unatoč vašoj potpori i odlučile da će pobaciti? Imaju li one vašu podršku ili ne? Zato se želim nadovezati. Dakle, mi sa svoje strane kada djelujemo, dajemo i osobi, ne samo ženskoj, nego i ocu djeteta, sve mogućnosti. Dakle, dajemo rješenje za sve probleme. Ako su oni napravili pobačaj, imali smo i mi par ljudi koji su otišli na pobačaj. Ali naravno da neću ja voditi sad tu osobu za ruku. Zašto? Zato ja zalažem osobno. I za to dijete koje, morate se sjetiti, ljudi moji, dakle, u pitanju ljudski život, to dijete o kojem mi govorimo, i to meni isto to muči. 20 godina se raspravlja, priča se, hoćemo li ovakav zakon, onakav. A znate zašto je teško to donijeti? Znate zašto je? Pa radna skupina je vidjela da se radi o ljudskom životu. To je problem. Samo nije čovjek, to, gospodine. To nije problem. To je lice. Da. Nema veze. Ja bih da nudite... A onda ćemo u rat, pa onda ćemo poslati moje... Ljudski život je drugo. Ljudski život je... Da svima nudite sva rješenja. Mislite li zaista da možete svakome ponuditi rješenje i da će svaka žena na tebe... Mi već, ako smo mi već kao udruge za život kroz ovih 20 godina, dakle, ja imam svoje... Ajmo tako reći, pro-life seniore, mi iz Dragosti kažemo. Recimo, primjerice, jedna udruga za život u Zadru spasila je preko 1500 djece. To je evidentiran podatak. Sad zamislite... Ima li vašu podršku, vraćam se na pitanje od malo prije, ima li vašu podršku žena koja unatoč svoj podršci rješenjima koje vi nudite, odluči pobaciti? Pa kako to mislite, da ima našu podršku? Dakle, vi ste rekli da svima nudite sva rješenja i podršku, ne, ali ako ona unatoč... rješenje, ako želi roditi, da smo tu za ako želi osobu. Roditi, ali da. Vi ste sada rekli da ste odgovorili zapravo 1500 žena. A pitate, dobro, kako može imati potporu, evo sad ovdje pobaciti pod uperentu u tome? Naravno da ne. Tu ne možemo imati potporu, da smo mi. Dakle, smatrate li da je ona u krivu što je odlučila pobaciti? Ja smatram da je ljudski život prije svega... Niste mi odgovorili na pitanje. Smatrate li da ako je žena odlučila pobaciti, da ona nije imala pravo to odlučiti? Dakle, ima li ona pravo na izbor po vama? Pa nema pravo na izbor. Nema pravo na izbor. Znate zašto? Znate zašto? Ako ne, a vi, ja sam shvatio sad. Vi zapravo sad pitate za majke koje 100% odluče roditelji. Ja u svojoj praksi sa svojim... Ne, ja pitam i za one koje su nakon vaših molitvenih odjenja i osnovno... Pitanje je jednostavno. Da li žena po vama ima pravo na pobačaj? Nema, pa recite nema. Ajde, nemojte vi fino razgovarate, ali recite nema. Vi ste vrlo prisutni. Ako ste slušali, možete pogledati snimku kasnije kako sam točno... Dobro, rekli ste malo prije da nema pravo na izbor. Ljudski život od začeća je ljudski život. Mi kada gledamo, samo bih ja htio da kažem jednu situaciju. Imamo nekoliko majki koje su nam došle, evo, naknadno, evo, one su i u filmu 40 dana koje možete pogledati na internetu. Rekle su, hvala Bogu da ste bili uz nas. Mi bismo to učinili jer smo mislili da je to naš izbor, da je to naša odluka. A zapravo, što su shvatili nakon vaših... Shvatili su da su donijeli jedinu ispravnu odluku, da su odlučili roditi. Sad se ta djeca smiju, mali Roko, mali Vito, mala Nika. Dobro, sad, okej, okay, tu ćemo... Ajde, ono, hoću reći da su one sada, ali gledajte, sada mislim, kad okay, vidite okay, djete koja je rođena, nastavit ćemo sada o tome začeću, odnosno, spomenuli ste, gospođo Sarnavka, 10. odnosno 12. tjedan, to je nešto o čemu se govori kada govorimo o novom prijedlogu zakona. Možete li nam, rekli ste ukratko zapravo kakva je situacija u drugim zemljama, o čemu se zapravo radi? Zašto uglavnom se u prvom trimestru, pa prvo ono što naravno sigurno da nismo blesavi, dakle da sam pobacila ne bi imala sina sad živoga, ne. Međutim je velika stvar i ja mislim da je vrlo odgovorno i da je koji put puno odgovornije kad već uzmemo, ako nemamo dobru prevenciju, ako nemamo dobru edukaciju, kad se dogodi neželjena trudnoća, da je katkada puno plemenitije i bolje odlučiti se na prekid trudnoće ako ste svjesni da nemate mogućnosti tome djetetu pružiti ono što mislite da bi dijete trebalo dobiti. Ja, nažalost, ovo je sve što vi pričate, poezija, i vi ste bili, kad sam ja još bila u Babama, mi nismo protiv dijaloga i imali smo zajedničku i radionicu i razgovarali smo puno.
Međutim, ja nažalost od te živorođene djece sam vidjela takve tragedije i takve jezive brakove, prepune i veza, prepune nasilja, da mi sad ta priča o dragocjenosti života izgleda strašno. Kad vi vidite u Africi koliko ima gladne djece, koliko kod nas, imali smo nedavno UNICEF-ovo istraživanje, dakle gdje je negdje brojka prestrašna, ja ju sad ne znam više na pamet, ali reći ću oko 20% djece do sedme godine nema svoj vlastiti krevet u kojem spava. Sad imamo akciju ovu Ljude za ljude, da vi vidite 100 km od Zagreba kako neki ljudi žive. Ja sad radim u zakladi Solidarna, odnosno predsjednica sam tamo upravnog vijeća. Mi smo sad podijelili 32 stipendije djeci za pomoć školovanju u osnovnoj školi i u gimnaziji. Mislim, od kojih kad dobijete pismo dijete, nastavnice kažu eventualno jedanput jedno ima topli obrok. Dakle, nemojmo govoriti o toj svetosti života, jer ovaj svijet i ovi ljudi i čovječanstvo ne brinu o jako puno živorođene djece. S druge strane, da se dogodi isto to licemjerje svijetosti života, mislim da se dogodi nekakav rat, da imamo nekoga kao što je recimo u Srbiji bio Milošević, znači ja svoju djecu koju sam željela i voljela, dva sina, ja bi trebala poslati u rat i oni mogu. Mi smo imali ženu koja su 4 sina, ako se ne varam, bila ubijena u domovinskom ratu. Znači, mislim, to licemjerje društva koje kao za nerođene brine, pa dajmo se prvo pobrinuti za ove rođene. Ja sam 10-12-1 je jako važno pitanje. Da, upravo sam to htjela doktoricu Martin pitati, pa ću vam dati riječ. Dakle, govorili smo, znači, trenutno zakon predviđa 10. tjedan. Raspravlja se tome da bi to mogao biti 12. Zašto? I ko je zapravo... Neće biti sigurno 12. u ovoj atmosferi, ali nek bude 10. Ali evo, doktorice, ćeš nam objasniti zašto jedno ili zašto drugo? Zašto upravo ta granica? Pa, ogromna je razlika. Sa 12 tjedana vi imate praktički završeni fetus i apsolutno formirano ljudsko, u svakom smislu formirano ljudsko biće. Tehnički zahvat do 10. tjedna je sasvim drugačiji nego zahvat koji se radi između 10. i 12. tjedna. Definitivno što ranije to bolje. Da. Drugo, mi nismo dotaknuli temu medikamentoznog prekida trudnoće koja je praktički usvojena recimo u Sloveniji, apsolutno u svim centrima, u Hrvatskoj je usvojena samo u Rijeci. Ženama se ne predlaže unutar Zagreba da izaberu opciju koja je kudi kamo bolja, jednostavnija i fiziološkija na neki način u odnosu na klasični, na instrumentalni prekid. Kako to da u Zagrebu ne postoji ta opcija, odnosno u ostatku Hrvatske? Znamo li zašto to? Koja vlada. Doktore, želite se vi uključiti? Što se tiče 10 i 12 tjedana, znači često puta to miješamo, imate 10 tjedana trudnoće, to je 12 tjedana amenoreje, pa se to nekad miješa. Mislim, govorimo o trudnoći, znači 10 tjedana trudnoće. 10 tjedana trudnoće, 12 tjedana trudnoće, fetus je tu, isti je, mislim, vi ništa vi... Ali se radi o tome da sa svakim tjednom više trudnoće imate više komplikacija, imate više nuspojava i imate, nažalost, neželjenih trajnih posljedica. Prema tome, dobro je tu granicu staviti što je moguće niže. Jasno da ne možete staviti na 5 tjedana, ali mislim da je 10 tjedana, on čas s obzirom da su danas, za razliku od prije 20-30 godina, ipak dostupnije testovi na trudnoću, imate ultrazvuk, možete puno ranije to sve dijagnosticirati. Mislim da je 10 tjedana, a s obzirom i na ove komplikacije, recimo jedna dobna granica trudnoće koja bi možda zadovoljila sve. Ja bih nešto još drugo rekla. Nas je često ginekologe proziva kao da mi narušavamo i želimo prek. Apsolutno ne. Dakle, ginekolozi definitivno per primam smo mi reproduktivci. Znači, mi smo ljudi koji njeguju žensko zdravlje, vole žensko zdravlje i u principu u krajnjoj liniji bavimo se porodiljstvom. Znači, mi smo ti koji na neki način čuvamo majku i dijete. Duboko smo svjesni da je ovo nešto što postoji, što neće praktički nestati. I onda treba omogućiti uvjete ženi da to napravi na što jednostavniji, što humaniji i medicinski što bolji način. Da apsolutno tu ženu zaštitite.
kasnije zbog njezine reprodukcije, ali zbog konsekvenca za njezino cjelovito zdravlje. I da ima svu moguću porodicu. Slažete li se vi, gospodine Čaljkušiću, da u situaciji u kojoj je to zapravo nemoguće izbjeći zbog ove, kako je rekao doktor, crne zone, da je potrebno ženi omogućiti zapravo sigurne uvjete da to napravi ili ne? Ja bih se morao samo vratiti na prije, kako sam tu sam, pa molim malo i veću montažu. Niste sam, ali donekle se slažemo što sam rekao. Slažemo se o tome da trebamo brinuti za majku, trudnicu. Ali šta je bitno, dakle, ako je svetinja život, onda je meni licemljeno govoriti, svi smo se složili, pobačaj je loš, pobačaj je zlo, nije to dobro, naravno da niko od nas nije za pobačaj, zar nije licemljeno u 21. stoljeću, u civilizaciji u kojoj smo stekli, evo, određena znanja i u znanosti, u svemu, da kažemo, e sad možemo ubiti dijete u ovom trenutku, ljudski život, ili ćemo ga ubiti u ovom trenutku, a majka koja, eto, nema izbora, kao što ste vi rekli, kakav je sve danas. Pa kako vi znate, evo, otvoreno pitanje, kako vi znate kako naše majke žive? Naša majka Marija, primjerice naša majka Marija ili majka Dalija, koju smo, evo, pratimo od početka i ona prva želi, kaže, vodite me po cijeloj Hrvatskoj da svjedočim kako činite dobra djela. Dakle, nismo ni mi prvi ni nagovarali. Dakle, moramo, ne smijemo tu generalizirati. Ja znam da se događa zlo, ali mi u ovom trenutku u Hrvatskoj, to vam hoću reći, ne postoje, to nije to znanstvena fantastika. Postoje udruge, konkretni ljudi, tisuće ljudi, ali par stotina konkretnih ljudi koji redovito svaki dan rade, trude se, bore se. I tu su rezultati. Mi smo spasili desetke. Malo čemu vi sad govorite? Pa ja sam spasila više od vas života i pomagala. Ja sam rekao da mi imamo ljudima. To nije tema emisije, vaša pomoć. Samo nek sam pomoći. Pomoć je divna, pa svi ćemo mi pružiti. Evo, kamera poželi. Gospodine Čaljkušić, samo da se vratimo na ovo što je tema. Može, pa ću onda malo reći o modelu 21. Odrešli smo predaleko. Dakle, kada govorimo o tome da ženi omogućimo, što sam pitala malo prije, dakle, damo mogućnost da u sigurnim uvjetima obavi prekid trudnoće. Smatrate li da je to nešto pitanje koje se treba urediti? Ovaj zakon će to zapravo urediti. Dakle, zakon će biti tu, znači ne možete se boriti protiv zakona. On će biti donesen sigurno. Ako ne sad, biće kroz godinu ili dvije ili koliko god. Smatrate li, slažete li se da treba ženi omogućiti i dati sve uvjete da bira, evo što je doktorica rekla, i način na koji će se to izvesti, gdje, kako i da bude sigurno za nju i njeno dalje zdravlje. Dakle, želite mi pitati da li se slažem da se ubojstvo dogodi u nekim legalnim uvjetima? To ste vi rekli. Ubojstvo djeteta ne. Jer gledajte, evo. Ali u situaciji smo u kojoj se to događa. Da li se slažete da se dogodi u ilegalnim uvjetima? Ja vam govorim o situaciji koja trenutno postoji. Evo, bit ću potpuno otvoren. Evo, vi ste tu, dva ginekologa. Budimo iskreni do kraja. I gospođa Sanja, koja ima više iskustva od mene u životu. Puno smo otvarali temu ilegalnih pobačaja. I pričala se u Hrvatskoj da se radi 40-50 ilegalnih pobačaja. A to se radilo di? U bolnicama, u sterilnim uvjetima. Di su ti strahovi da su sve žene mogu umrijeti u takvim i takvim uvjetima? Ja sam recimo htjela studirati medicinu. Želite reći da su žene utemeljene? Radili kolege koji su radili, to je isto po zakonu o pobačaju, koji prije kolege koji su radili ilegalne pobačaje, nego se priča o javnosti. O kakvom strahu koji se širi govorite? Želite reći Želim reći, primi se često argument, se govori, ajme, ako žena želi pobaciti, moramo osigurati uvjete da ne ode negdje i pobaci ilegalno. U Hrvatskoj se ilegalni pobačaj, pa je potvrdit će vam ginekolozi, velikim dijelom događaju u bolnicama. Kolege znaju to što se radi. Naravno da treba prijaviti takve slučajeve kada u pitanju govorimo o ilegalnim pobačajima. Kakvi im ilegalni pobačaj u bolnicama? Ja ne znam za ilegalne pobačaje u bolnicama. Možda ima ilegalnih u privatne praksi. Da, ne mogu tvrditi gdje se rade. Ali pazite, mi imamo situaciju da imamo sve manje i manje živorođene djece. Sve manje i manje se uzima kontracepcija. Imamo sve manje i manje pobačaja. To ne stoji. Ja ću se nadovesiti gdje. Ne, ali ja hoću reći kad se govori o ilegalnim. Ja sam stvarno bila blesava pa sam rekla da ću studirati medicinu jer sam htjela specijalizirati psihijatriju. I sva sreća, doktor Vukičević i moj sadašnji partner su već bili daleko na medicini. I onda su me odveli na anatomiju, na seciranje i na sudsku medicinu. I tu sam ja vidjela da ću ja 15 puta se srušiti u nesvijesti, da sam malo imala krivu predodžbu. Ali slika koje se sjećam je muzej medicinskog fakulteta gore na Šalati, gdje imate lijepo u formalinu, mislim, maternice kojima su žene škarama, ne znam čim, radile pobačaje u vrijeme kada je on bio ilegalan. Dakle, a to je ono što je doktor rekao na početku. Žena
koja je odlučila da neće roditi jer njezini razlozi, ona najbolje zna je li spremna biti majka ili nije bila, ona će to učiniti na svaki mogući način. Neće, dakle, iz Irske, ma nemojte pričati. I svi su pokušali, sve države su pokušale sa zabranama pojave. U Irskoj sve su imali, i Austrija imala zabranu pojave. Svi su imali zabranu. I onda su vidjeli da ne ide. Znači, mi govorimo o nečemu gdje bi mi sad ponovo u Hrvatskoj htjeli testirati nešto što su već svi prošli. Dobro, ne bismo zapravo, jer to nije niti... Ali mi se susrećemo, pazite, mi se susrećemo sa stavovima. Kad se ovo što mi pričamo, neko to sad pokušava prevesti na nekakav drugi jezik. Taj drugi je jezik, djecu treba odgajati, djeci treba pomoći i tako dalje. Ko meni može reći i provjeriti koliko sam ja djece pomogao, koliko sam ja ženama pomogao i koliko sam žena ohrabrio i tako dalje. Ali to nije tema. Često puta s ovakvim emisijama pojavljaju moji kolege ginekologa i kaže ja sam odvratio od pobačaja toliko i toliko žena, ali sam i napravio toliko i toliko pobačaja. Međutim, to ponavljam jednu stvar. Moramo stvari definirati, moramo stvari staviti o čemu razgovaramo. Razgovaramo o tome da li žena u Hrvatskoj u 21. stoljeću, stavite referendum, dogovorite se. Ja dajem prednost vama ženama. Mislim da mi muškarci baš ne bi trebali se toliko isticati u tome da mi sad vama kažemo imate... Zanimljivo, na čelu povjerenstva muškaraca, ako se ne varam, više muškaraca u povjerenstvu nego žena. Pa dobro, ali ne za li narod i ove sve inicijative imajte kako žena koje ne vole druge žene koje... Da bi to trebali, ali vidite, kad donosite tu odluku, onda ne donosite tu odluku u tom nekakvoj sferi emocionalno nečeg i tako dalje. To su stvari koje su medicinske, koje su pravne i tako dalje. Imate iskustva višegodišnja, to su desetljeća iskustva zemalja u Europi i drugih zemalja koje su pokušale napraviti. To je najlakše, vjerujte, to je najlakše zabraniti. Nema pobačaja. Žene otiđu sa strane, izvan Hrvatske, naprave to i onda ovih 2500 neće biti, ne 2500, bit će nula. Da, bit ćemo savršeni. Doktorice Marta, ono što se spominje u slušanju. A djece neće biti i dalje. I dalje ćemo biti demografski. Ja vam kažem jednu stvar, vratimo se na to. Hrvatskoj treba edukacija. To ne mora biti edukacija onako što je bilo jedno vrijeme pripremljena, sam bio malo protiv toga. Treba početi edukaciju kao što je svugdje u sjevernoj Europi i u drugim zemljama sa vrlo malom djecom i ta edukacija je u početku samo odnos muškarca i žena. Jer kao što vidite, što sve nas skupa ovdje boli, često puta ta žena trudna ostane sama. E to je problem. Doktorice Marton, ono što se spominje jest i mogućnost savjetovanja koje bi se ženama davalo, dakle, omogućavala prije donošenja same odluke. Što vam se zapravo čini? Bili to bilo, spominjali su se i nekakvi duhovni razgovori, dakle, sa svećenicima, psihološki i slično. Kako vam se čini? Je li to nešto što je potrebno? Mislite li da to sad nedostaje? I postoji li zapravo to u praksi? Ima li žena mogućnost i sada dobrovoljno ako želi s nekim razgovarati o toj odluci? Može li? Na osobnu inicijativu da. Većina ginekologa, ovo što je rekao dr. Zekan, razgovara ukoliko ima svoje određene uvjete sa ženom i uvijek vi pitate koji su motivi, koji su razlozi. Barem ono dok sam ja radila unutar službene ustanove. Što se tiče ovog povjerenstva, savjetovanja koje ste vi naveli, da, ukoliko to žene ni izbor. Samo ja nisam sigurna koliko vi možete napraviti psihološku procjenu u tih nekoliko minuta. To je praktički prekratko vrijeme i ako vam je neko naumio, neko će praktički i provesti tu svoju odluku definitivno. Što kažete evo kad govorite o tome? Ako je netko naumio, gospodin Čaljkušić govori o broju žena i spomenuli smo liječnici koji govore kolike su žene odgovorili. Mislite li da je zapravo nekoga moguće odgovoriti ako su to razlozi materijalne prirode ili kakve god, dakle, ili treće neželjeno dijete ili što god? Mislite li da postoji tu neki postotak žena koje bi se moglo nagovoriti? I na čiju odgovornost to zapravo onda ide? Ta žena će roditi to dijete, ali više liječnik, odnosno nekakva grupa za potporu, neće biti tamo i za vrijeme odrastanja tog djeteta. Pa ne znam koliko praktički društvo može na svoje leđa preuzeti tu odluku, donošenja odluke u nečije tuđe ime. Praktički vi ne možete donijeti odluku u tuđe ime. Definitivno će vam žena prevagnuti, ako ima nekakvu dvojbu u onom smjeru, izlišno u koje bi ona sama inače praktički donijela tu odluku.
Manje... Ne vidite da bi to moglo puno promijeniti situaciju? Ne, ne previše, ne. Moglo bi napraviti i mislim da će se to pokušati, gledajući na sastav ovog povjerenstva, da se što više oteža ženi, znači da je pukne film, mislim, i da odustane na taj način, a da je se u stvari uopće neće pomoći. Zapravo vrijeme je to jako ključno, ako će to trajati nešto duže, to savjetovanje. Mislim da je to ponižavajuće za ženu, jer ako mi možemo imati predsjednicu ženu, ako možemo imati žene šefice velikih korporacija, onda mislim smatra da je ona maloumna pa da ne može sama donijeti odluku. Znači ona već kad odlazi primarnom svom ginekologu, obavlja to savjetovanje i razgovara sa liječnicom ili liječnikom, ima tamo i prostor za sebe. Žena koja hoće i koja je u dvojbi otići će ako je vjernica svećeniku, ali to mora biti njezina odluka. Ne da mi zakon propisuje s kim ću se ja morati ići savjetovati, mislim, je stvarno podcjenjivanje i smatranje da su žene malo umna bića. Gospodine Čaljkušić, trebali žena imati to savjetovanje ovako u formalnom nekom obliku ili mislite da je to i sada im dostupno? Pa evo, baš iz primjera što cijelu emisiju pokušavam reći, ali mi se nažalost ne vjeruje, ispada licemjerno. Mi smo baš razgovorom sa majkama, evo baš već dugo držim ovaj model, djetešteta, to će evo znati ginekolog reći, malo manje je 10 tijana. Nemojte se ljutiti, ja to smatram. Ja to smatram da nije ukusno. Je, samo, da, nije ukusno, ja, oprostite, što ali... se slušate sa istinom o životu. Ja tu istinu vidim svaki evo, dan. Sjećam se, prošle, evo primjer, prošle godine bilo je savjetovanje sa jednom majkom. Ljubazno, znači, molim da ne... Ali maknite, da vaka. Kamera pokaže, molim vas. Dakle, imamo skroz oblikovano dijete. Dakle, u 12. tjednu trudnoće malo manje, to je 10 tjedana. I sve je formirano. I kao što je rekla evo, i doktorica, jednom sam, sa jednom sam majkom prišao prošle godine. Znate što se dogodilo? Došla je u moje savjetovalište tamo na Trešnici, Tratinska 66. Svako od vas je pozvan, možemo popiti kavu. Rekao sam mu, evo, dajem ti ovo, odi, prespavaj, malo pogledaj na internetu, što tvoje dijete trenutno sada sve sadrži. Mislim da je to rješenje. Što se dogodilo? Donijela je odluku preko ovog običnog modela, obični razgovor. Onda ja ne mogu, nemojte se složiti. Mislim da je to bila utemeljena odluka. Dakle, je li ona dobila... I to je savjetovanje. Gledajte jednu stvar. Dobila je zato što je... Zato što vi ne govorite, vi nemate iskustva i ne govorite istinu. Puno žena je odbilo te pokušaje da se stavi to pred facu. Ona je rekla, izvolite, iziđite iz bolničke sobe. Ja govorim suprotni primjer. Pa imate, da, ali ne možete imati primjera kao ja. Ja to radim. Evo, hvala što to pitate. Kao što sam rekao, mene, dakle, ja sam uvjereni katolik i meni niko nije prisilio. Teolog. Ja sam magistar teologije. Smatrate li da žene treba imati razgovore s teologom, recimo, prije donošenja takve odluke? Kako vi možete... Dakle, mi njoj kažemo, evo, iskreno i to. Imamo i to iskustvo. Evo ga, imamo ti psihologicu, svećenika, imamo i, ako je, imamo i sa imamom, smo jednim surađivali i dalje. Razgovore s kim želiš. Možda Lidija jedino se slažu liječnika, da. I pravoslavna i katolička se vole kad je što je bilo, dozvolite mi, ona sama bira s kim je htjela razgovarati. I tako jedna majka je razgovarala sa jednim doktorom. Preko tog razgovora ona je bila utješena. A vi meni pričate otprilike ko za vrtić. Ne znam, cijelo vrijeme. Možemo pokazati sve na koji način. Recimo, ne, ja sam pitam na koji način, majko, što znači utješena. Dakle, jedna pita, je li to život, pita nas majka. Onda mi kažemo, evo ga, pogledaj, ovo ti je... Slažite li se s doktorica Martin koja je rekla da žena koja zapravo je donijela odluku će donijeti, odnosno ako ima i dvojbe, prevagnuće ona strana koji je, dakle, na koji je mislila da hoće. Znači li to da možda ljudi koji vam se obraćaju i onako bi te žene možda rodile, pa je... Razlog da je trebala potvrda. Ne, bio je jedan primjer, evo, s pola sata prije pobačaja. Već se uputila sa svojom majkom. Već se uputila pola sata prije pobačaja i razgovarala je sa jednim članom obitelji koji je bio s nama u kontaktu. I dva tjedna su trajali ti razgovori, ali ona će vam dan danas, možete upoznati gospođu Sanja u našem uredu, reći da niko nije vršio pritisak, već je zapravo bio pritisak više od toga šta će njezini mladi prijatelji reći o ljudski obziri, nažalost, zbog ljudskih obzira puno pobača. I pola sata prije pobačanja donijela je odluku za život.
A jedna je nakon ujutro rano... Mi smo sad kao u vrtiću. Sad na vašu tu priču, sad bi ja trebala reći, a hoćete da odemo na radničku cestu, pa da vidimo djecu koja su teški psihijatrijski slučajevi i u kojim uvjetima se njih liječi, jer su doživjeli takve traume. Mislim, to nije tema našeg razgovora. Može li vaša inicijativa i ovakvoj djeci koja zbog odluke majke završe u nekim lošim uvjetima ili loše žive? Dakle, mi imamo nekoga tu udruga. Udruga Betlehem, udruga Djete. Na koji način dakle, pratite dalje? Do druge godine, majka. Nije istina do druge godine, gospođo Sanja, nije istina do druge godine. Imamo majku Moniku koju smo poznavali, koju znamo dan danas, koja je proistekla iz udruge Betlehem, javno je posvjedočila, pogledajte film o udruzi Betlehem snimljen 2013. godine. Ja vam govorim konkretno imena i prezimena ljudi, ja vam govorim da imam dozvolu govoriti u ime tih majki. Dakle, ja ovdje zastupam nekoliko desetaka majki za čije imam dozvolu govoriti. A vjerujte mi, evo da vam kažem i ovu drugu stranu priče, moramo se i time pozabaviti. Jer se očito u ovom zakonu novom neće time ljudi baviti kao i ovom starome. Silne žene su nam došle. Već, evo, ajmo reći u jednom programu, imamo više programa, Oprostom oslobođene, gdje govorimo o ranama pobačaja, emocionalnim ranama, psihološkim ranama. Rekli su, di ste bili kada smo mi išli pobaciti svoje dijete, nama niko nije to rekao da je to život. Niti liječnici. Da je život trudno... Da je trudno, pa mislim, onda su te malo retardirane. Proste, mi smo stvarno, evo, drugi put moram reći, mi smo grešili, potpuno da. Smo se... Ja predlažem vama pobačaja. Jednu ovakvu emisiju koja će biti o to sve. Vi znate da su velike rane pobačaja. Govorimo o zakonu... Sad ćete vi reći Moniku, a ja ću reći, ja znam Mariju koja nema traume. Smo u vrtiću, stvarno smo u vrtiću. Pa zbilja smo u vrtiću. Dakle, gospodine Čaljkušiću, kao što vam pokušavaju sugerirati drugi gosti, dakle, govorimo o zakonu koji će se donijeti. Dakle, tu više nije upitno je li to život. Da, razumijem što pričate drugo. Da, kada govorimo o zakonu, doktorice Marton, priziv savjesti, nešto što je trenutno regulirano zakonom o lješništvu, ako se ne varam. Dakle, unutar zakona je 78. ne postoji kao takvo. Kakva je tu situacija na terenu i što vjerujete li da će se to, morali se to zapravo uvrstiti u zakon koji se predlaže? Pa definitivno da. Mislim da svako od nas ima pravo donošenja svoje osobne odluke. Što se tiče o prizivu same savjesti, zasigurno da ovisi o klimi unutar same ustanove gdje se radi. Da li će vam neko izaći i prihvatiti priziv savjesti ili neće. Kod donošenja same odluke ide se definitivno na tome kako sam liječnik osjeća i kako ima sam osobni stav o samome izvršenju samog zahvata. Ono što bi trebalo međutim biti, čini se, velika razlika jest da do sad, ako se ne varam, dakle, ako postoji u Zagrebu bolnice u Sveti Duh koji ne provodi zbog priziva savjesti liječnika, dakle, ako sam dobro shvatila, ustanova vas mora uputiti drugoj ustanovi koje se to da. Može izvesti. Da. Sada bi zapravo to trebalo biti regulirano kako? Mislite li da ustanova mora imati liječnika, odnosno osigurati liječnika koji bi trebao izvesti pobačaj ili su suradnje takve vrste prihvatljive? Pa definitivno da. Uostalom, ginekologija je grana, ako zakon ostane ovakav na nivou kako je do sada definiran i ako se ženi omogući pravo na prekid trudnoće, tada bi definitivno svaka ustanova trebala ispoštovati odluku legislative koja je donesena na razini same države. Ali ja bih htjela još nešto drugo stalno istaknuti. Mi se stalno vraćamo na zakon, prijedlog samog zakona, a preventiva i rad na preventivi je edukacija praktički novih generacija. To se negdje ostalo pod tepih i to niko ne apostrofira kroz cijelo ovo vrijeme same emisije. Odnos prema spolnom zdravlju i reproduktivnom zdravlju same žene. I vi i svi mi zapravo praktički izbjegavamo i dolazimo isključivo samo na temu ovoga pobačaja. O kontracepciji, metodama kontracepcije, o izboru na samo roditeljstvo, vrijeme izbora roditeljstva praktički niko ne govori i ne definira se unutar samog društva. Zašto vam se čini da je takvo stanje u društvu trenutno? Zašto je toliko slaba? Evo, dotaknuli smo se već te teme informiranosti i zapravo edukacije. Jesu li to krive i škole i nekakav nedostatak zdravstvenog odgoja do sad? Pa, apsolutno nema. Imamo nedostatak zdravstvenog
zdravstvenog odgoja, cijelo društvo zapravo ponire i pravi se da se sve to dešava negdje drugdje. Isto tako što je dr. Zekan rekao, mi isto se pravimo kao da ne živimo oko nas u realnom zapravo svijetu o spolno prenosivim bolestima. Mi smo jedna turistička zemlja koja smo izložena praktički ogromnom tranzitu ljudi koji imaju različite spolne navike i sve to ostavljeno dugoročnu reperkusiju na spolno zdravlje. Ja samo, ako smijem reći, mislim, recimo kad sam ja bila mlada, baš prije emisije sam rekla kako je u Klaićevoj postojalo fantastično savjetovalište. Doktorica Štampar ga je pokrenula tada. I to je bilo izvrsno. Mislim, i to se znalo u školama, su nam razrednice rekle. Ono što je meni problema, što moramo reći, a to je što ove grupacije koje su protiv pobačaja, znači koje su za zabranu pobačaja, istovremeno su za zabranu zdravstvenog odgoja, spolnog odgoja i kontracepcije. Dakle, to je taj apsurd koji se događa. Naravno, ono što smo mi rekli, niko nije za pobačaj. Ja ne mislim da je pobačaj nešto dobro, da je to nešto krasno i da ga potičem. Isto tako mislim da svakako poštujem ako neko zbilja vjerska uvjerenja brane, pa sigurno da ne treba napraviti pobačaj i treba pronaći varijantu na koji će način omogućiti što kvalitetniji život djetetu. Ali mi živimo u državi u kojoj svi nismo vjernici i u kojoj država ima neke obaveze, a koje ona stalno izbjegava upravo zbog pritiska tog. Mi smo počeli sa zdravstvenim odgojem, nema ga. Mislim, na koji način, znači šta je, mi ćemo u 21. stoljeću u svu ovu pornografiju koja je na internetu, medijima, mi ćemo reći abstinencija do braka, to je najbolja kontracepcijska metoda. Pa o čemu pričamo? Dr. Zekan, koliko smo tu neodgovorni kao društvo? A s druge strane imate reality show-ove gdje vidite seks na televiziji. Stvari su već sad došle, mi se oslobađamo nekakvih okova od prije 20 godina. Ja čak mislim da Hrvatska će krenuti u dobrom smjeru što se tiče ovoga, što je moje područje. Mi se oslobađamo nekakvih okova i mislim da stvari te paradoksalne, da postanu sad svakome jasne. Jer ovo što je rekla gospođa, mi sad hoćemo zabraniti ovo, hoćemo zabraniti ovo. Da. Zašto ne bi zabranili spolne odnose? Pa je to, pa ja mislim da je to najbolje. Zabranit ćemo spolne odnose. Pazite, vi pričate o kolegama, to su moje kolege, koji imaju priziv savjesti. Odlično, radimo u bolnici, ja imam priziv savjesti, doktorica ima priziv savjesti, kolegica će raditi sve. Da. Je li to pošteno? Ako ja imam priziv savjesti, pa imam lijepo dom zdravlja, mogu raditi kao ginekolog u dom zdravlja i nemam nikakvih problema. Opet ono što ja kažem, hipokrizija. S jedne strane pričamo jedno, svijet ide u drugom smjeru, mi bi htjeli negdje se tu naći i stvari jasno dosle su do toga da je sad to postalo jasno. Zakon se mora donijeti, mora se donijeti odmah. Trebao se donijeti jučer, odnosno prije 20 godina i to je trebalo biti jasno. Ovo što kaže kolega, ja apsolutno podržavam svaku takvu akciju gdje se može ženi koja razmišlja, koja nije sigurna što želi, takvih ima jako puno, koje se može na njen zahtjev, a ne na moj zahtjev, da. Na njen zahtjev koji se može pomoći. I ne pred bolnicom da ju lovite za suknju, mislim. To nije istina, sad je ovo vrtić. U Vukovoru ste imali slučaj gdje je čak sestra dojavila da žena ide na pobačaj. To bi se ti dotaknuti ako mogu. Evo, samo da kažem, ali moram ovo reći. U Hrvatskoj ima dovoljno mjesta, gledajte, u Hrvatskoj imamo dovoljno mjesta. Bolnica stvarno nije, gledajte, mi koji radimo tamo i ljudi koji su praktični katolici i katolici smo svi i tako dalje. Stvarno mislimo da bolnica nije mjesto za takvu vrstu humanitarnog rada, ako hoćete. Meni je drago da smo sa toga dotakli. Molim vas, meni je ovo jako zanimljivo. Gospodine Čaljkušiću, dakle, postavit ću vam potpitanje pa ću vam dati da odgovorite. Zanima nas sve ovo. Dakle, molite na bdjenje ispred bolnica. Vama za Vukovar i ovo tu. Gospodine Čaljkušiću, lijepo vas molim. Dakle, daću vam priliku da odgovorite na pitanje o molitvenim bdjenjima. U tome zanima što mislite, govorili smo o edukaciji, odnosno nedostatku zdravstvenog odgoja. Slažete li se sa zdravstvenim odgojem? Na koji način, kada govorimo o prevenciji? Dakle, vratimo se sad na situaciju u kojoj nemamo ženu koja odlučuje, pa vi odgovarate ili pomažete da donese odluku. Kada govorimo o mladim ženama, odnosno mladim djevojkama, kako gledate na to? Eto, pa možemo te dvije. Onda to sad govorimo osobno, ne budući da se inicijativa bavi fokusirano ovim stvarima koje smo spomenuli. Meni je jako drago da smo otvorili ovu temu. Ovo je jako važno pitanje. No, koliko se sjećam, isto nastala velika strka u javnosti kada su bile više tih prijedloga zdravstvenog odgoja ili građanskog odgoja. I onda se dogodilo da je udruga Grozd dala jedan jako dobar program
Teen Star, gdje je 80% roditelja prihvatilo taj program. Kada je što bilo... je vama sporno? Dakle, moram se prišemo par minuta. Ja bi samo rekao ovo tu da pogledaju gledatelji na internetu. To što je nastalo, nemam vremena. Grozno program prihvatilo preko 80% roditelja. Možete koji li reći htjeli... što je vama sporno? Dakle, sad, sporno je bilo zato što se onda određene su institucije nisu htjele uvesti. Ne, što je vama sporno? Dakle, slažete li se da treba postati zdravstveni odgoj? Hajmo tako. Pa da, to je grozdov. Ja prihvaćam one grozova kako se ovako zanima. Koje su ključne stvari koje smatrate da bi se trebale doticati zdravstvenog odgoja? Stupiti mladima, zaštititi mlade. Zaštititi, na koji način? Zaštititi trudnice i zaštititi djecu. Je li kontracepcija u redu? Ne. Spirala je u redu? Ne, to abortivno sredstvo. To je smrtno i u redu. Dajmo govoriti. Ma govori. Je li kontracepcija u redu? Pa abortivno kontracepcija u redu. Ne, ne, imate progesteronsku spiralu koja nije abortivno sredstvo. Znači, žena ima izbor. Znači, imate progesteronsku... Postoje neke stvari koje su stručne i... koje mi ipak učimo godinama i radimo. Pa onda malo pričate, ulazite u situaciju da govorite, da sad ne govorim teže riječi, ali da govorite. Gledajte, ja vam kažem u sve ovo kako izgleda. Mislim da se mi razumijemo i slažemo puno više nego što vi mislite. Ali se radi o tome da ja kao čovjek koji živi u 21. stoljeću, ja moram dozvoliti ženi i drugim nekakvim, moram dozvoliti ženi neka određena prava. I ta prava, pogotovo ovo o čemu pričamo, ja to moram dati njoj priliku da se napravi u najboljim mogućim uvjetima. Nemojte, molim vas, u ovo o čemu pričamo sad, savjetovališta i tako dalje. Jasno. Ne bi normalno. Vi ste sad otvorili tu temu. Dobro, dakle treba... Mogli se ja vratiti, molim vas. Možete se na bolnicu, molim vas. Da. Ja vam govorim plodove prisutnosti na javnom mjestu. Gdje mi nismo bili prijavljeni DORH-u. Zato što pa ne događaju se pobačaj u Saboru ili vladi. Smatrate li da je to u redu? Evo, vi ste sada, govorili smo, vi ste donijeli dakle, ovdje jedan model, pa ste mahali, možemo to tako reći, u javnom prostoru. Držao sam mirno model. Smatrate li da je u redu da nekome tako invazivno zapravo kažete na javnom prostoru, ali dakle nekome ulazite u njegov privatni prostor, u njegovu privatnu odluku? Vrlo evo, meni je drago da pitate i... Mi smo bili prijavljeni DORH-u. Ono je za slučaj Vukovar. I sve su se optužbe pokazale na temeljima. I meni je drago kad nas tuže, kao što su nas tužili u DORH-u i policiji, zato što mi je stalo da poštujemo hrvatske zakone. Naše dijeljno javno okupljanje. I to javno okupljanje... Dobro, zašto smatrate da je primjereno ženama koje ulaze u bolnicu prilaziti na taj način? One dolaze prve nama, ali to je se proširila laž i hvala Bogu da je policija... Ja bih to rekao da se tu maltretira institucija policije. Jer je bilo nekih desetak prijava, pa i bilo nešto u Šibeniku gdje se pokazalo. Nama je doslovno policija rekla, nama je žao, mi moramo doći i znamo da je lažna prijava, ali eto, moramo napraviti evidenciju. Evo, to vam govorim. Dobro, u krugu bolnica nisu predviđena okupljanja. Ali baš u krugu bolnica se smanjio broj pobačaja u tim bolnicama za više od 50%. Ajme, meni, ja ću... Ovo je tema o kojoj bismo morali cijelu emisiju. Vjerujem da će biti prilika. Da, ali na nekom drugom mjestu može se... Nadam se da smo našim gledateljicama i gledateljima razjasnili barem nešto što se tiče novog zakona. Biće prilike pa ćemo o tome razgovarati sigurno još. Hvala vam lijepa što ste bili moji večerašnji gosti i gošće. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala i vama što ste nas pratili sutra u 21:30. Ponovno smo s vama. Doviđenja.